Slavica Sarkotić. Stare roditeljske kuće. Te naše stare roditeljske kuće sa žaluzinama s kojih je otpala boja i s krovima koji su sve bliže zemlji. Te naše zaštitničke roditeljske kuće čije nas vatre griju cijeli život i za čija vrata nam ne treba ključ, jer nas uvijek čekaju otvorena. Te naše drage roditeljske kuće s mirisima koje drugdje ne nalazimo, sa svojim poznatim kutevima koji su nas čuvali kao dobri kućni duhovi. Te naše poznate roditeljske kuće sa svojim svetim pragovima s kojih su nam mahale ruke otpravljajući nas dobrim željama u život. Te naše napola prazne roditeljske kuće s prilazima zaraslim u travu. Još su uvijek bajkovita zdanja čija nam svjetla obasjavaju put.